Ne znam točno više što da kažem, s obzirom na funkciju koju obnašam već evo 6 godina. Ta funkcija znači da nekad morate donositi odluke koje su u korist javnog dobra, ali isto tako možda se te odluke uvijek ne dopadaju svima. Ja se nekako eto mogu samo nadati da to nije razlog zbog kojeg bi me netko oštetio auto, međutim ovo nije prvi put da se ovako nešto događa, ovo je drugi put u 8 mjeseci da se oštećuje moja imovina i zapravo moja objava na Facebooku je i motivirana time da kao društvo osudimo i da se odupremo ovakvim oblicima nasilja. Što sam i u objavi rekla, imam određenih naznaka, ali to je sve što u ovom trenutku sada mogu reći. Svaki pokušaj zastraživanja me svakako ne mogu pokolebat, niti prestrašit, a kamoli da će me pokolebat da u narednom periodu još jače radim i djelujem na dobrobit svoje općine sa još većim angažmanom, sa još većom motivacijom i isto tako nema šanse da će me ovako nešto zaustaviti da u namjere da svoju dužnost obnašam odgovorno i pošteno. Ja se nadam da će institucije odraditi svoj posao, ne samo kako bi se pronašao počinitelj, već i da ljudi koji su se našli u sličnim situacijama da vrate vjeru u sustav i da tako nešto postoji.